Mama Ruđijana je odlučila ostaviti skrivenu kameru u dnevnoj sobi i snimi svog muža dok on čuva djecu. Ona to nije radila kako bi ga špionirala, nego kako bi mogla pokazati svoje dvije kćerke njihovoj baki i kako se one igraju, jer ona nije u mogućnosti da ih posjeti. U pozadini se može čuti pjesma Katy Perry, a tata je cijelu pjesmu pratio svojim usnama i plesao uz nju, dok su njegove dvije mezimice gledale i smijale se. Svaki otac ovo radi kada nikoga drugog nema kod kuće, osim njega i njegove djece, jer svaki od njih zna da je to najbolji način da ih zabavi. Pogledajte ovog oca kako provodi vrijeme sa svojom djecom u nastavku, te podijelite video sa svojim prijateljima. Ako vam se svidio video, pretplatite se na naš kanal, te kliknite na zvonce da dobijete obavijest kada izbacim novi video. Do narednog puta, sve najbolje!